Sandy je otvorio oči i po bojama koje su se priljevale na prozorskom staklu, bilo mu je odmah jasno da se probudio prerano. Pogledao je na sat, bilo je 15:06. Nije se sjećao ni kako ni kada je sinoć zaspao, pa tako ni kada se njegova žena vratila u sobu. Ležala je pored njega u dubokom snu, nepomična i nečujna. Koliko ga je samo nerviralo kada se probudio ovako rano na slobodan dan. Iskoristi dan, kažu. Sandy zapravo nije imao pojma kako iskoristiti slobodan dan. Za to je bila zadužena Darija, a danas se i onako ne bi mogao opustiti. Nestrpljivo je iščekivao razgovor o potomstvu sa suprugom. Kad god je imao neki plan za budućnost, morao ga je odmah izložiti i obrazložiti, inače bi postao vrlo tjeskoban i nesiguran. Postao je nemiran, imao je mnogo vremena prije nego Darija ustane, pa je odlučio skoknuti do starog grada i napraviti seriju umjetničkih fotografija, zatim se vratiti u hotel, naručiti dostavu u sobu i u miru popričati sa ženom. Dobar plan. Vraćajući se u sobu 3 sata kasnije, ugledao je svoju ženu na hodniku kako razgovara sa muškarcem čije lice izviruje iza blago odškrinutih vrata i smješka se, a ona se savija od smijeha i zabacuje kosu. Kakav prizor! Na prvi mah bio je iznenađen, a već u sljedećem trenu počeo je podsjećati samog sebe koliko je njegova žena druželjubiva osoba. U svakom kutku kugle zemaljske ona poznaje nekoga. Pa da, to je jednostavno Darija, zato ju vole ljudi. Zapazila ga je i mahnula mu dajući mu znak da priđe i upozna njemu neznanog čovjeka. On je ubrzao korak prema sobi izgovarajući se kako mora hitno u toalet. Osmjehivao se prijateljski, šaleći se na svoj račun i skrivajući tako od žene, njenog prijatelja, a ponajviše od samog sebe činjenicu da ga je upravo uhvatila panika. Osjećao se glupo. Pa nije on jedan od onih ljubomornih tipova koji vide opasnost tamo gdje je nema. Budalaština, trebao sam još malo odspavati, pomislio je. Sandy ne priznaje neuspjeh ni u poslovnom ni u privatnom životu. Dobrom organizacijom, pažljivim planiranjem i velikim trudom uvijek je izvojevao pobjedu. Nije nikada razumio ljude koji žive od danas do sutra. Čovjek treba veslati ka svom cilju, a ne pustiti strujama života da ga nose kojekud. Sav trud i ulog u životu moraju se kad tad isplatiti. A on je u svoj brak i ženu uložio mnogo. Za njega je svaka prepreka u životu označavala signal za ulaganje dodatnih napora na putu ka svom cilju. Darija je ušla za njim u sobu. Ko je taj tip? Pitao je nonšalantno. Muž jedne moje klijentice, koja slučajnost, ha? Da, u redu, mogli bismo onda jednu večer izaći u 4, predložio je. Ona nije tu kod kuće, on je ovdje poslovno. Sandy se na trenutak smrknuo. Joj, Sandy, je li moguće da si sumnjičav prema meni? Pa ne možeš me držati u zlatnom kavezu. Počela je ona svoju poznatu priču o zlatnom kavezu koja nije imala nikakvog osnova. Barem nekada je ona u pitanju. Naravno, nisam ništa rekao. Priča o zlatnom kavezu je bila nagovještaj za svađu, Darijina posljednja linija obrane kojom je uspješno izbjegavala svaku moguću zamjerku svoga supruga. Naručio sam dostavu u sobu da možemo u miru razgovarati, rekao je konačno. Ok, možda slušam. Sandy je započeo svoje izlaganje. Nabrajao je najbolje liječnike, klinike i izložio sve informacije koje je prikupio o procedurama umjetne oplodnje, pa čak i o usvajanju. Nije ništa prepuštao slučaju. Kada je završio izlaganje, pao mu je kamen sa srca. Dakle, to je to. Potvrđeno. Uskoro će se ostvariti kao roditelj. Osjećao se kao da je već postao otac. A onda se zanio i počeo govoriti o odgoju djeteca, tu mu se pridružila i Darija, smišljali su imena, pričali o uređenju sobe, školovanju. Sandy je uživao u ovom razgovoru, bio je ushićen i na prizor sa hotelskog hodnika je već potpuno zaboravio. I Darija se unijela u priču i zaneseno uskliknula. Volim te najviše, i ja tebe. Poskočio je Sandy i bacio je se u zagrljaj. 4. poglavlje. Nina je po prvi put u životu obukla radnu uniformu. Od danas je recepcionerka. Ogledala se u ogledalu svlačionice za osoblje hotela. Činilo joj se da više izgleda kao stjuardesa. Možda i foletim, našalila se sama sa sobom. U svlačionici je vrlo prometno i svi su vrlo ljubazni i službeni.
Nina je do sada radila isključivo administrativne poslove i družila se uglavnom samo sa papirima i računalom. Prije 5 dana se spustila na more kako bi obavila razgovor za posao. Dala je sve od sebe kako bi se prikazala jednom entuzijastičnom, društvenom i komunikativnom osobom koja obožava rad sa ljudima. Jeste voljela ljude, ali baš toliko komunikativna nije bila, a rad sa ljudima joj je bila nepoznanica. Bila je ponosna na ovaj uspjeh, ali i vrlo tjeskobna i zabrinuta. Nije bila sigurna koliko će ova poslovna avantura potrajati, ali to nije ni bilo važno. Nina je imala potpuno drugi motiv. Željela je iz korijena promijeniti svoj život, te je došla do zaključka kako bi vjerojatno tu svrhu trebalo mijenjati i sebe. Jer svim onim do sada nije bila zadovoljna. Uvijek je radila polako, temeljito i sigurno. Kako u školi, tako i u poslu i u ljubavi. Ali to joj nije donijelo ni rezultat ni sreću. Prije 1 godinu dana napustio ju je zaručnik, a mogla se zakleti da će u ovo doba biti već udata i useljavati se u novi stan sa mužem. Sa mužem koji je zaposlen u velikoj računalnoj firmi, u slobodno vrijeme drži treninge i predavanja o zdravoj prehrani. Ima sjajnu perspektivu, široke interese, vrijedan je, sposoban i poduzetan. Idealno. Možda, ali za neku drugu sretnu dobitnicu čini se. Zašto to nije mogla biti ona, pitanje je na koje je tražila odgovor čitave protekle godine. Ta razmišljanja su je polako povlačila na dno, izgubila je tlo pod nogama i volju za životom. Nije više bila zadovoljna ni poslom, ispario je sav njen radni elan i posvećenost. Iza monitora radnog kompjutera bila je nesretna. Brojke i tablice nikada nikog nisu usrećile, zaključila je. Onda se počela pitati zašto se uopće školovala, zašto se trudila održati vezu. Ako radom i trudom ne možeš postići ništa, onda kako možeš? Kako bi prekinula ovu silaznu spiralu koja je prijetila da je udavi, odlučila je promijeniti sve što se može promijeniti u životu. Dala je otkaz i potražila novi posao u novom gradu. I samoj sebi za kaznu isključivo je tražila posao koji uključuje rad sa ljudima. Povukla si se u sebe, to je nezdravo i hitno među ljude, negodovala je njena najbolja prijateljica. Prvi korak je učinjen, bila je pomalo ponosna na sebe. Ona ovako asocijalna, rastresena pa recepcioner. A tu je i more, nikada nije živjela na moru, a obožavala je more. Možda se ponovno rodim, ko zna. Pomislila je dok je hrabro stupala ka recepciji, gdje ju je čekala njena nova šefica, voditelj smjene, mlada gospođa Magda.